Njemački gospodarstvenici borave u Baranji. Jesu li ugovorili poslove? U Osijeku pitamo Marinu Gantar. Nekoliko gospodarstvenika iz njemačke pokrajine Baden-Württemberg posjetilo je Beli Manastir. Gradonačelnik i predstavnici baranjskih općina u kojima su otvorene poslovne zone upoznali su ih sa mogućnostima ulaganja i pogodnostima koje nude. Do sada je zaključeno 35 ugovora s ulagačima iz raznih djelatnosti i to iz cijele Hrvatske. Na 7 parcela dovršili su izgradnju svojih objekata i njih 6 je počelo raditi. U zoni već posluje nekoliko poduzetnika jer grad Beli Manastir daje iznimno povoljne uvjete za parcele. Sa ispunjavanjem određenih uvjeta koje su oni davali, mi smo ispunili te uvjete i evo sad je ovaj objekt iz grada u našem vlasništvu. Došli smo ovdje upravo zato što smo prepoznali prednosti poslovne zone na budućem koridoru 5C, blizina u tom trenutku Europske unije i naša orijentacija proizvodnje je u stvari na izvozu. Na susret s njemačkim ulagačima pozvani su i predstavnici grada Osijeka, ali i baranjskih općina koje imaju poslovne zone. Belomanastirska ima veliku prednost jer ima izvrstan prometni položaj uz koridor 5C. Tu je sada evo i otvorio se i taj riječni put otvaranjem luke u Batini, do duše za sada samo za putnički promet, otvaranjem zračne luke u Osijeku. Evo, upravo je sada stigla delegacija iz Njemačke sa jednim čarter letom, popodne odlaze nazad i to su prednosti koje odista drugi gradovi ne mogu se pohvaliti. Njemačko izaslanstvo predvodio je član odbora za gospodarstvo njemačkog Bundestaga. Ovaj dio Hrvatske zanimljiv je zbog blizine Mađarske. Zapadni dio Europe u gospodarskom smislu razmišlja proeuropski, pa zato treba dovoditi i primamiti investitore u ovaj dio Hrvatske. Cijena četvornog metra u Belomanastirskoj zoni je samo 1 euro, a zemljište je potpuno infrastrukturno opremljeno. Nema komunalnog doprinosa pri gradnji, nema ni komunalne naknade u prvoj godini poslovanja. Investitori su 3 godine oslobođeni svih gradskih poreza.